Glava 9. Prve godine Darija, sina Asverova od plemena Medskoga, koji se zacari nad carstvom Haldejskim, prve godine njegova carovanja, ja, Daniel, razumjeh iz knjige broj godina koje bješe rekao gospod Jeremiji proroku da će se navršiti razvalinama jeruzalemskim, 70 godina. I okretoh lice svoje ka gospodu Bogu, tražeći ga molitvom i molbama i postom i skostrijeti i s pepelom. I pomolih se gospodu Bogu svojemu i ispovjedajući se rekoh, o gospode, Bože veliki i strašni, koji držiš zavjet i milost onima koji te ljube i drže zapovijesti tvoje. Zgriješi smo i zločini smo i bismo bezbožni. I odmetnu smo se i odstupi smo od zapovijesti tvojih i od zakona tvojih. I ne sluša smo sluga tvojih proroka koji govorahu u ime tvoje carevima našim, knezovima našim i ocima našim i svemu narodu zemaljskom. U tebe, gospode, pravda, a u nas sram na licu, kako je danas u Judejaca i u Jeruzalemljana i u svih Izraelaca koji su blizu i koji su daleko po svim zemljama kuda si ih razagnao za grijehe njihove kojima ti griješiše. Gospode, u nas je sram na licu, u careva naših i u knezova naših i u otaca naših jer ti zgriješi smo. U gospoda je Boga našega milost i praštanje jer se odmetnu smo od njega. I ne sluša smo glasa gospoda Boga svojega, da hodimo po zakonima njegovim koje nam je dao preko sluga svojih proroka. I sav Izrael prestupi zakon tvoj i odstupi da ne sluša glasa tvojega. Zato se izli na nas prokletstvo i zakletva napisana u zakonu Mojsija, sluge Božjega, jer mu zgriješi smo. I on potvrdi riječi svoje koje je govorio za nas i za sudije naše, koje su nam sudile, pustivši na nas zlo veliko, da tako ne bi pod svim nebom kako bi u Jeruzalemu. Kako je pisano u zakonu Mojsijevu, sve to zlo dođe na nas i opet se ne molismo gospodu Bogu svojemu da bismo se vratili od bezakonja svojega i pazili na istinu tvoju. I gospod nasta oko zla i navede ga na nas, jer je pravedan gospod Bog naš u svim dijelima svojim koja čini, jer ne sluša smo glasa njegova. A sada, gospode Bože naš, koji si izveo narod svoj iz zemlje egipatske, rukom krijepkom, istekao si sebi ime, kako je danas, zgriješi smo, bezbožni bismo. Gospode, po svoj pravdi tvojoj, neka se odvrati gnjev tvoj i jarost tvoja od grada tvojega Jeruzalema, svete gore tvoje. Jer sa grijeha naših, iz bezakonja otaca naših, Jeruzalem i tvoj narod posta rug u svih koji su oko nas. Sada dakle poslušaj, Bože naš, molitvu sluge svojega i molbe njegove i obasjaj licem svojim opustjelu svetinju svoju, gospoda radi. Bože moj, prigni uho svoje i čuj, otvori oči svoje i vidi pustoš našu i grad na koji je prizvano ime tvoje, jer ne pravde svoje radi, nego radi velike milosti tvoje, padamo pred tobom moleći se. Gospode, usliši gospode, oprosti gospode, pazi i učini, ne časi. Sebe radi, Bože moj, jer je tvoje ime prizvano na ovaj grad i na tvoj narod. A dok ja još govorah i moljah se i ispovjedah grijeh svoj i grijeh naroda svojega Izraela i padah moleći se pred gospodom Bogom svojim za svetu goru Boga svojega, dok još govorah moleći se, onaj čovjek Gabriel, kojega vidjeh prije u utvari, doletje brzo i dotače me se o večernjoj žrtvi. I nauči me i govori sa mnom i reče, Daniele, sada iziđoh da te urazumim. U početku molitve tvoje iziđe riječ i ja dođoh da ti kažem, jer si mio. Zato slušaj riječ i razumi utvaru. 70 je sedmica određeno tvome narodu i tvome gradu svetom, da se svrši prijestup i da nestane grijeha i da se očisti bezakonje i da se dovede vječna pravda i da se zapečati utvara i proroštvo i da se pomaže sveti nad svetima. Zato znaj i razumij, otkad iziđe riječ da se Jeruzalem opet sazida do pomazanika Vojvode, bit će 7 sedmica i 62 sedmice da se opet pograde ulice i zidovi i to u teško vrijeme. A poslije te 62 sedmice pogubljen će biti pomazanik i ništa mu neće ostati. Narod će Vojvodin doći i razoriti grad i svetinju i kraj će mu biti s potopom. I određeno će pustošenje biti do svršetka rata.
i utvrdit će zavjet s mnogima za sedmicu dana, a u polovini sedmice ukinuće žrtvu i prinos i krilima mrskim koja pustoše do svršetka određenoga izliče se na pustoš.